Evo ga, konačno prvo pojačanje u ovoj zimskom prijelaznom roku. U naš dragi Hajduk dolazi nam Marokanac Yacine Benrahou. Yacine Benrahou je igrao za drugoligaša Nîmes. A prije u svojoj karijeri još je igrao za PSG, igrao je za mladu nogometnu reprezentaciju Maroka, tako da nosit će broj 11 u Hajduku. Na koliko je potpisao, ne znam se, to sam ja znao već ima 4 dana da će on doći u Hajduk. To sam službeno i predstavio u svojoj priči na Facebooku. Dobro nam došao u pakao, dobro nam došao na Poljud, dobro nam došao u Hajduk. Dobrodošao Yacine Benrahou. Hajduk živi vječno, Bog i niko više.